Posebno zahvaljujem gospodinu gradonačelniku na pozivu, Gradskom uredu za zdravlje na svoj pomoći koje pružaju respiratornoj medicini u Hrvatskoj. Dva su zapravo temeljna razloga zašto smo se odlučili napraviti jedan posebni entitet koji se zove Zaklada Hrvatska kuća disanja. Prvo je od 5 najčešćih uzroka smrti u svijetu, nažalost 3 su iz područja respiratorne medicine. Dakle, najčešće su kardiovaskularne bolesti, svi dobro poznamo u javnosti, na drugom mjestu moždani udar, odnosno cerebrovaskularne bolesti. Treći najčešći uzrok smrti kronična opstruktivna plućna bolest, četvrti upale pluća, pneumonije i peti nezavisni karcinom pluća. Nažalost, respiratorna medicina ima ta 3 tako žalosna mjesta, vrlo malo o njoj govorimo, a mislim da je interes cijele javnosti da stvari promijenimo, jer to je moguće učiniti. I drugi razlog je bio puno različitih institucija se bavi zdravljem, promocijom zdravlja, pa i tako akcijama protiv pušenja, počevši od Medicinskog fakulteta, Ministarstva zdravlja, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, svih gradskih ustanova, praktički svih bolnica i pulmologija. Cilj zaklade je na neki način sve te pojedine entitete dovesti na isto mjesto i sa istim ciljem konačno unaprijediti borbu protiv pušenja u Hrvatskoj. Ipak smo u zadnjih 5 ili 10 godina zastali i zaostajemo za drugim europskim zemljama i razvijenim svijetom. Da bi to sa nekakvih ideja pretvorili u realnu praksu, počeli smo 2 velike akcije. Jedna se zove prevencija i rana dijagnostika karcinoma pluća. Biće uključeno puno institucija u tu akciju i puno gradskih ustanova, a druga velika akcija koja je također vezana na borbu protiv pušenja i unapređenje respiratornog zdravlja je posvećena kroničnoj opstruktivnoj plućnoj bolesti, kako je prevenirati, kako je rano dijagnosticirati, kako je čim bolje liječiti. Postoje veliki epidemiološki podaci koji pokazuju da ljudi koji imaju kroničnu opstruktivnu bolest, ljudi koji puše, žive 8 do 10 godina kraće nego li bi inače živjeli da se mogu riješiti pušenja i kroničnih bronhitisa. I ono što je najmanje nam drago vidjeti, a to je da je frekvencija učestalost pušenja sve veća u mlađih dobnih skupina i sve češća u žena, tako da po pobolu i po smrtnosti nažalost sustižu muškarce u svemu onom lošem i negativnom. To su stvari koje bi htjeli promijeniti. Na temelju današnje akcije i ciljeva koje smo pokrenuli, što se tiče aktivnosti zaklade, otvorena je za svu edukaciju, za sve informacije, za sve građanstvo i za upoznavanje sa zakladom. Adresa na kojoj se nalazi je Edukacijski centar Hrvatskog torakalnog društva.